Igor, je slušam. Otkazali su narudžbu. Zašto? Okej, smiri se, nije svijet propao. Ovo je treća otkazana narudžba ovaj tjedan. Igor ovdje. Čuj, ništa od onog posla. Gle, nije da prisluškujem, ali mislim da si u gadnim problemima. A jesam, da. Pa kako onda možeš biti tako smiren? Od kad imam osiguranje, prestao sam se živcirati. Stres je za mene prošlost. Kakvo osiguranje imaš? Osiguranje menadžera. Pokriva sve što ti padne na pamet. Nezgodu, tešku bolest, naknadu za liječenje u bolnici, invaliditet, ma sve. Sve? Točno sve što ti poželiš. Svaka polica se posebno prilagođava željama klijenta. Možete osigurati upravo od onog što te najviše brine. A gdje si to nabavio? Pa u Croatia osiguranju.